Žena koja je proteklog vikenda pokušala samoubojstvo s mosta na Splitskim Bačvicama spašena je u splitskoj bolnici. No panika među medicinskim osobljem nastala je naknadno kada je utvrđeno da je zaražena HIV-om te da medicinari nisu koristili primjerenu zaštitu. Četrdesetogodišnja narkomanska ovisnica sa područja Sinja koja živi u Splitu skočila je u pokušaju samoubojstva sa mosta u blizini plaže Bačvice. Sa teškim krvarenjem i prijelomima prevežena je na hitni kirurški odjel Splitske bolnice. Anesteziologinja Zdravka Čorkalo koja ju je reanimirala u brzini nije stavila svu zaštitnu opremu, dvostruke rukavice, naočale, masku. Kada se naknadno saznalo da je stradala žena zaražena smrtonosnim HIV-om, uslijedila je panika među osobljem. U ovim ljetnim danima splitska hitna pomoć ima i po 70 intervencija dnevno. Naravno, živote uvijek treba spašavati što prije, no liječnici moraju imati na umu da svaki pacijent koji stiže može biti zaražen teškom bolešću. Liječnica nije imala nikakve ranice na rukama kroz koje se mogla inficirati zaraženom krvlju, ali ostaje period od 3 mjeseca u kome bi se trebala testirati na AIDS. Ravnatelj bolnice zabranio je izjave o propustu. U Splitskoj bolnici jedan kirurg ranijih godina već se zarazio od pacijenta hepatitisom C. Kasnije se istog pacijenta jedva primilo na jednu novu operaciju. U udruzi Hepatos ističu treba poduzeti zaštitu, ali ne diskriminirati pacijente. Bivša ovisnica, čak i bivša zatvorenica i danas na svu sreću bivša izliječena od hepatitisa C. U rodilištu je sa tek rođenom bebom, beba je isto tako bila pozitivna, imala je pozitivne markere na hepatitis C. Na neki način su, kad su liječnici vidjeli da je i dijete pozitivno, izolirali su ih na način da se gospođa osjećala diskriminirano i marginalizirano. Naša ekipa i danas je pred vratima hitnog kirurškog prijema zatekla rotacijska svjetla i žurbu liječnika. Stradala je mlada Ruskinja u prometnoj nesreći kod Omiša. Naravno, svi se trude što prije pomoći mladoj ženi, tu su i rukavice, no poduzimaju li se zaista sve mjere opreza kako bi se zaštitili liječnici i medicinsko osoblje?